Slatinsko komunalno poduzeće Komrad bogatije je za novu opremu i vozila za redovito održavanje sustava vodoopskrbe i sustava odvodnje područja grada i prigradskih naselja. Nabavljeni su u okviru projekta izgradnje i rekonstrukcije vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Slatina. Taj najvrijedniji slatinski projekt stajat će 266,5 milijuna kuna i najvećim se dijelom financira europskim novcem. Provodit će se do sredine 2023. godine i slatinskom području osigurati novu vodovodnu i kanalizacijsku mrežu. Održavanje i izgradnje nove vodovodne i kanalizacijske mreže nema bez dobrih strojeva. Pa prije nego što radovi krenu sljedeće godine, slatinski je Komrad nabavio novu opremu i vozila kojima će graditi i rekonstruirati vodno-komunalnu infrastrukturu na području grada i prigradskih naselja. Značajno poboljšanje našeg i voznog parka i naših mogućnosti u održavanju trenutnog vodovoda i kanalizacije, a i u budućnosti će to pridonijeti jer imamo dalje izgradnju pročistača i vodovoda i kanalizacije proširenje mreže. Nova oprema i vozila vrijedni su 3 milijuna i 840 tisuća kuna. Nabavljen je kiper, te rovokopač i vibronabijač. Specijalno vozilo, trostavni kiper, njemačkog proizvođača, također i njemačke nadogradnje, 18 tona bruto nosivosti sa mogućnošću kipanja na sve tri strane. Vozilo je opremljeno sa svim potrebnim sustavima zaštite i komfornom kabinom za nekakav normalan, neosmetan rad tijekom eksploatacije. Do kraja ove godine i u svibnju 2021. očekuje se još i isporuka visokotlačnog uređaja za ispiranje muljnih crpki, pokretne crpke za ispumpavanje te specijalnog vozila za održavanje sustava odvodnje. I ono zadnje vozilo koje bi trebalo doći, koje izgleda vrlo impresivno, velikih gabarita, ovako slično kao kamion, znaju ga popularno nazivati slinično, to je zapravo kanalni jet koji služi za pročišćavanje kanalizacijskih sustava i za usisavanje nekakve prljave vode sa svim materijalom koji se nalazi u kanalizaciji. Nabava novih vozila i opreme dio je projekta izgradnje i rekonstrukcije vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Slatina. Radovi bi trebali početi početkom sljedeće godine. Slatina, nažalost, ima silnih problema sa prigradskim naseljima, ali u samom gradu imamo jako puno ulica koje su, nažalost, bez kanalizacije, odnosno bez tekuće vode. Ovog ljeta smo osjetili da su bunari presušivali i imali smo silnih problema i vjerujem da će oni koji su odustali od toga da će za života doživjeti aglomeraciju, da će promijeniti mišljenje u iduće 3 godine gdje će Slatina biti doista raskopana, ali planski, fazno. Među prvim zahvatima trebala bi, ističe gradonačelnik Ostrošić, biti izgradnja vodovodne mreže u prigradskom naselju Lukavac. Nama preostaje da onda u idućem periodu ovaj brdski dio Slatine, koji nije nažalost zbog tehničkih razloga mogao ući u aglomeraciju, odradimo na drugačije načine preko Ministarstva regionalnog razvoja, ali me oduševljava to što će od Lukavca ovaj ravničarski dio, znači preko Bakića do Medinaca, do Kozica, do Bakića zapravo dobiti ono što silno očekuje, a to su ne samo rekonstrukcija mreže, nego i kilometri novih cijevi. Cijeli je projekt vrijedan 266,5 milijuna kuna. Europska unija kroz program konkurentnost i kohezija financira ga s 213 milijuna. Preostalih 60,8 milijuna kuna u projektu osigurat će Ministarstvo zaštite okoliša i energetike i Hrvatske vode, te grad Slatina koji će izdvojiti nešto više od 8 milijuna kuna. Projekt obuhvaća izgradnju i rekonstrukciju sustava vodoopskrbe i odvodnje, te izgradnju uređaja za pročišćavanje otpadnih voda na području grada i okolnih naselja, odnosno Kozica, Markova, Medinaca, Novog Senkovca, Bakića, Sladojevaca i Lukavca. Realizacijom ovog projekta omogućit će se priključivanje novih korisnika na sustav vodoopskrbe i odvodnje, te smanjenje gubitaka u vodoopskrbnom sustavu, a sve bi trebalo biti završeno do kraja kolovoza 2023. godine.